Ja sam još 2016. kazao kako su nam strateški ciljevi dublja integracija Hrvatske u Europsku uniju, a postoje dvije dublje integracije koje trebamo ući. Jedna je europodručje, druga je šengenski prostor i mi smo i na jednoj i na drugoj radili sustavno, temeljito, ispunjavali kriterije, donosili i političke, i stručne, i tehničke ocjene, a i mjere, da taj ulazak bude na korist hrvatskih građana, da bude na korist hrvatskog gospodarstva. Ulazimo u klub od danas 19 članica Unije, sa Hrvatskom sutra 20 članica Unije i na taj način ulazimo u one koji imaju najsnažnije gospodarstvo, koji su najotporniji, koji svojim građanima i svojim tvrtkama omogućuju i najpovoljnije kredite, dakle automatski, sjetite se svih onih izvješća Agencije za kreditni rejting, sidro, smjer koji su oni prepoznavali, to pišu svaki put, je provođenje reformi sa ciljem ulaska u europodručje. Upravo to dignut će vjerodostojnost Hrvatske u ekonomskom i financijskom smislu i na taj način omogućiti da svi u konačnici živimo kvalitetnije i sa višim standardom, upravo onako što je i želja cijelo ovo vrijeme hrvatske vlade, jer ući u klub onih koji imaju drugu najjaču valutu na svijetu je zasigurno jedan od velikih iskoraka za hrvatsko gospodarstvo. Želim u tom procesu i osobno zahvaliti Valdisu Dombrovskisu, s kojim dugo surađujemo, čiji je tim pratio hrvatsku vladu i aktivnosti koje je poduzimala i Hrvatska narodna banka. Oni su isto dali vrlo vrijedan doprinos strategiji uvođenja eura, kao i predsjednici Europske središnje banke. Želim zahvaliti Christine Lagarde, predsjednici Europske komisije,